prizor. Vjerujte, sablasan prizor. Znači, kapi vode nema u kortu rijeke. Kapi vode. Boli me duša za Kraljevicu, znači bolit će me dok sam živ života Kraljevica. Šta je od Kraljevice urađeno? Urađene su te centrale, mini centrale. Vode nema života. Sad kako će biti života? Kako? Bez vode se ne može živjeti. Ta rijeka više ne postoji. Tamo postoji samo vodomjerna letva koja ništa ne mjeri. Drugim riječima to je vodeni tok koji je sad sušica. Sa malim hidroelektranama pravimo ekološki prihvatljivu električnu energiju koju možemo izvoziti. Do sada imamo izgrađeni oko 115-120 malih hidroelektrana. Imamo potencijal za 500 malih hidroelektrana. Imamo resurs. Hoćemo ga iskoristiti? Nećemo. Što se tiče mene, prvo pun stomak, pa onda ćemo gledati ljepotu. I onda ćemo uživati. Znači, Svaku kap vode taj investitor želi da pretvori i da je stavi u cijev da bi dobio što više električne energije. Tamo jednostavno gdje ide cjevovod ne postoji više rijeka. Zatim proizvedena električna energija iz malih hidroelektrana se uvijek može prodati. To je strašno. Znači, jednostavno nema vode. Kapi vode, sad čovjek da ne ježe žedan, da se treba napiti, ne može se napiti, kapi vode nema. Naš potencijal, Bog ti ga dao, ti ga nećeš da koristiš, pa ja ne znam kakav si to čovjek. Dekica, mezica, pivce, puta 0 maraka, puta 100 godina, opet 0. Znači, da je moguće od potočnog turizma živio bi zapad od potočnog turizma.